Gospodine predsjedavajući, gospodine državni tajniče sa suradnicima, poštovani kolegice i kolege. Donošenje novog Zakona o obrazovanju odraslih izuzetno je važno jer u RH nužno je naravno osigurati kvalitetno i svrsishodno obrazovanje odraslih koje će svakom pojedincu omogućiti kvalitetnu i dostupnu nadogradnju vještina i stjecanje novih vještina. Naime, živimo u vremenu koje iz dana u dan zahtjeva nove vještine i to ne samo za potrebe tržišta rada, nego i za svakodnevni život svakoga od nas. I iz tog razloga pozdravljamo donošenje novog zakona koje donosi nekoliko značajnih pozitivnih promjena, no isto tako upozorit ćemo na neke nedostatke jer u vremenu koje dolazi, a tu poglavito mislimo na proces oporavka te digitalnu i zelenu tranziciju, obrazovanje odraslih će biti pokretač promjena, te stoga osim što mora biti kvalitetno, mora biti fleksibilno, inkluzivno i dostupno svima. Ono to očito u ovom trenutku nije, jer u Hrvatskoj je izuzetno nizak broj odraslih osoba koje sudjeluju u takvoj vrsti obrazovanja. Da budemo precizni, u 2020. svega je 3,2% odraslih sudjelovalo u nekom obliku obrazovanja, dok je prosjek zemalja EU-a 9,2%. Loša obrazovna struktura stanovništva je u jasnoj korelaciji sa siromaštvom, a na istu, osim kvalitetnim obrazovnim programima za djecu i mlade koji su naš društveni ulog u budućnost, možemo i moramo djelovati sada i cjeloživotno učenje odraslih mora postati jedan od prioriteta i naprosto realnost u Hrvatskoj. Uostalom, prvo načelo Europskog stupa socijalnih prava naglašava da svi imaju pravo na kvalitetno i uključivo obrazovanje, osposobljavanje i cjeloživotno učenje kako bi održali i stekli vještine pomoću kojih mogu u cijelosti sudjelovati u društvu i uspješno ući na tržište rada. Stoga, osim formalnih programa obrazovanja, snažnije treba poduprijeti i neformalno obrazovanje odraslih koje se ne provodi samo u ustanovama za obrazovanje odraslih, nego i u knjižnicama, prostorima lokalnih zajednica, udruga i sl. Jer jedino tako ćemo Hrvatsku učiniti društvom koje uči u cilju dobrobiti pojedinca i cijeloga društva. Za početak, zeleno-lijevi blok smatra da bi država morala energičnije sudjelovati u financiranju cjeloživotnog obrazovanja odraslih. Prema ovom prijedlogu zakona u državnom proračunu Republike Hrvatske osiguravaju se sredstva za provedbu programa osnovnog obrazovanja odraslih i osposobljavanja za jednostavnije poslove u zanimanjima, što je nažalost ipak apsolutno nedovoljno. Naime, iz prakse je jasno da se javne ustanove koje se primarno bave obrazovanjem odraslih, dakle pučka veleučilišta, one se financiraju iz područja jedinica lokalne i područne samouprave, čime se naravno zatvara taj zlokobni začarani krug, dakle to je stanovništvo lošije obrazovne strukture, živi u siromašnim područjima, čije jedinice lokalne samouprave nemaju sredstva koje je potrebno uložiti u poboljšanje obrazovne strukture. I stoga je uloga države u tim područjima ključna za financiranje ustanova za obrazovanje odraslih i to tako da ne ovisi to samo o lokalnoj zajednici, nego da i državni proračun aktivno sudjeluje u financiranju tih ustanova. Potom držimo da bi upravo zbog te jasne korelacije siromaštva i lošijeg obrazovanja sve ustanove koje se bave obrazovanjem odraslih trebale imati obavezu stipendiranja i to po socioekonomskim kriterijima, dakle stipendiranje ljudi sa manjim naprosto mogućnostima, da kažem direktno siromašnih, ali naravno i po kriterijima izvrsnosti. Osim toga, ustanove
ustanove koje su financirane javnim sredstvima obrazovanje naravno ne smiju naplaćivati, što je i predviđeno u ovom prijedlogu zakona, no držimo da bi zakonom trebale biti i jasno određene i specificirane kazne za kršenje tih istih odredbi, što mi nismo primijetili da ih ima. Vrednovanje neformalno i informalno stečenih znanja i vještina kako bi se omogućilo priznavanje prethodnog učenja bez pohađanja samog obrazovnog programa izuzetno je važno jer skraćuje vrijeme i troškove obrazovanja. A poznato je da su prve prepreke sudjelovanju obrazovanju odraslih upravo nedostatak vremena i nedostatak financijskih sredstava. Pored toga, sustav priznavanja i vrednovanja prethodnog učenja unaprijedit će fleksibilnost u obrazovnim i karijernim, kako da kažem, putevima, vertikalnu i horizontalnu prohodnost i potaknuti građane na cjeloživotno učenje i kontinuirano stjecanje znanja i vještina. Naime, u članku 16 rekli bismo da nije točno do kraja precizirano ta mogućnost, pa se mi snažno zalažemo da se to konkretizira i time ovim zakonom osnaži. Naime, vrlo konkretno, da li će biti moguće polaganje ispita, konkretno ispita za znanja i vještine, dakle programe koji su stečeni informalnim i neformalnim načinom. Evo. Dakle, s druge strane, ovaj zakon propušta urediti i formalizirati obrazovanje koje pružaju udruge i drugi nosioci neformalnih programa obrazovanja. Naš je prijedlog da se takvi oblici obrazovanja vežu uz ustanove koje su nosioci formalnog obrazovanja za odrasle, te da se kroz tu vrstu partnerstva, a i kroz druge navedene korekcije, obrazovanje odraslih učini fleksibilnijim, inkluzivnijim i naravno onda i dostupnijim. Suradnja udruga i ostalih nosioca neformalnih programa obrazovanja sa ustanovama cjeloživotnog obrazovanja doprinijeli bi širenju lepeze programa i otvorile bi se još šire mogućnosti većem broju građana da unapređuju i svoja znanja i svoje vještine koje su im potrebne naravno na tržištu rada, ali i za sudjelovanje u svim aspektima društvenog života. Obrazovanje, tako naravno i obrazovanje odraslih, u globaliziranom svijetu garancija su napretka, rasta i razvoja. I zbog toga bi naravno morali biti prioriteti kako vlade Republike Hrvatske, tako i lokalnih zajednica, kako bismo bili spremni na evidentne izazove koji su pred nama. Povećanje kvalitete obrazovanja i povećanje razine stečenih vještina, usuđujem se reći, pametna su ulaganja i učinkovit način borbe protiv evidentnih nejednakosti u našem društvu. Hvala.